Možda ti samo treba pauza. Ne novi plan, ne još jedan pokušaj da sve središ ili dokazivanje da možeš izdržati još malo. Ne. Samo pauza. Zvuči jednostavno, ali rijetko tko to stvarno i napravi. Evo, kad ti se dogodilo zadnji put da stvarno staneš? Da jednostavno sjedneš, udahneš i ne planiraš ništa. Bez misli da gubiš vrijeme i bez osjećaja da nešto moraš. Jer kad se danima nosiš s istim umorom, kad sve postaje naporno bez nekog pravog razloga i kad se više ni u onom što voliš ne osjećaš prisutno, to onda nije manjak snage. To su tijelo i glava koji ti govore da trebaš stati. Živimo u vremenu u kojem odmor više nije prirodan nego planiran. Kad se ne radi, javlja se osjećaj krivnje, a kad se odmara, onda se javlja potreba da se to i opravda. Sve mora imati svoju svrhu. Čak i trenutak mira mora imati neku korist. I onda ispada da se čak i odmor pretvori u zadatak. I ono najgore, kad konačno i uzmeš pauzu, onda se javlja onaj glasić u glavi koji ti kaže, pa ne znam, mogu ili nešto usisat brzinski ili ne znam, pročitati nešto pametno. Jednostavno više ne znaš kako pravi odmor izgleda, jer glava ne zna stat čak i onda kad tijelo to mora. Ono što me iskreno zanima je kad se izgubila ta sposobnost da se stane bez krivnje. Zašto je postalo čudno samo biti? I kad je odmor u principu postao nešto što se mora zaslužiti? Znakovi da je dosta pojave se puno prije nego što si to priznaš. Nervoza bez razloga, manja koncentracija, osjećaj da te sve žulja, kao da ništa ne paše. Ali to nisu slučajnosti. To su signali koje guraš po tepih dok ne postanu preglasni. I uvijek ima ona rečenica, ma sutra ću se naspavat. Da, samo što to sutra nikad ne dođe. Jer odmor nije slabost. I odmor nije bijeg, odmor je obnova. I kad se tijelo javi, to onda nije izdaja volje, nego to ti je podsjetnik da nisi stroj. Mnogi imaju osjećaj da će, ako stanu, nešto propustiti. Kao da će život pobjeći ako se stalno nekud ne juri. Ali zapravo, kad ne staneš, onda propuštaš sebe. Jer pauza nije prekid puta. To je samo točka na kojoj se ponovno vidiš kuda ideš. Kad neprestano guraš naprijed, sve postane nekako maglovito. A kad zastaneš, stvari se jednostavno razbistre. Ne mora to biti ništa veliko. Ne treba ti nekakvo posebno putovanje ili nekakav posebno razrađeni plan. Dovoljno je da imaš dan bez obaveza, odnosno dan bez rasporeda. Vrijeme u kojem ništa ne moraš, a opet sve ima smisla jer si tu, jer osjećaš prisutnost. I ne, nije to ljenčarenje, to je punjenje. Samo ga rijetko tko ili skoro više nitko tako ni ne zove. Nekako mislim da danas nije problem naći vrijeme za odmor, nego znati se odmoriti bez grižnje savjesti. Jer čim se stane, odmah kreću misli što još treba napraviti, što je moglo bolje, što sve čeka sutra. Kao da postoji strah od praznog prostora. Ali upravo taj prostor je potreban. Bez tišine se ništa ne slegne. I bez praznine nema ni novog početka. Jer odmor bez krivnje ne znači lijenost, nego svjesnost da se energija mora obnoviti. I da ništa ne vrijedi ako se stalno osjećaš iscrpljeno. Pravi luksuz danas nije vikend u hotelu, nego dan kada te nitko ništa ne traži, a ti ne osjećaš pritisak da moraš biti negdje drugdje. Samo mir. Bez plana, bez žurbe. I znaš šta je najluđe? Kad konačno to i napraviš, shvatiš da se u principu ništa ne raspadne. Samo se ti počneš vraćati. Prema tome, možda ti ne treba novi cilj. Možda ti ne treba promjena, ni novi plan,
ni novi izazov. Možda ti samo treba pauza. Ali ne ona lažna kad se odmaraš, a u principu planiraš što napravi dalje. Nego prava pauza. Ona u kojoj se disanje uspori, a misli postanu jasnije. I ako si još uvijek ovdje, evo upravo to je tvoja mala pauza. I vidiš, ništa se nije dogodilo. Svijet nije stao. Ali ti jesi. I to je dovoljno. Ako te ovo bar malo dotaklo, uzmi si danas onda pol sata mira. Bez mobitela, bez gledanja mojih videa. Znam da će biti teško, ali izdrži jakove. Bez plana i bez potrebe da išta objašnjavaš. I slobodno napiši u komentar kad ti se zadnji put dogodilo da stvarno staneš. I možda tvoj komentar bude podsjetnik nekoj drugoj osobi da i ona treba isto to. I sad stvarno isključi sve, udahni i odmori se. Uzmi si pauzu.